U današnjem Celebrity Makeoveru imam izuzetnu čast i jako sam sretan što će sa nama cijeli dan biti moja draga prijateljica, poznata hrvatska glumica pod sretnom zvijezdom, znamo ju kao Kisi, ali po novom je što? Po novom, tiju, briju. Pa daj, i Bog, super, Mila Elegović, naša poznata glumica. Za početak ćemo pozdraviti našu dragu prijateljicu, Rebeku Hranitelj. Rebekice, bog. A znaš li duša da sam ja treći puta kod tebe? E pa to je meni jako drago. Da, treća. Znaš šta, danas ćemo se jako lijepo zabavljati. Ja ću se potruditi da ti već izgledaš ovako, fun fatal i tako dalje. Međutim, danas ćeš posebno biti prekrasna. Zato se nalazimo i u najnovijem, prekrasno otvorenom frizerskom salonu. Uvijek sam sretan kada dođemo i budemo na samom otvaranju nekog frizerskog salona. Danas smo sa Marijanom. Marijanu znam od prije, naša vrhunska stilistica za kosu. Marijana, kako ćemo frizuru napraviti? Danas ćemo se malo zaigrati sa njegom kose, znači sa preparatima makadami koje koristimo ovdje kod nas u salonu. I nakon toga ćemo napraviti jednu prekrasnu, znači, dnevno večernju frizuru koja se može koristiti za cijeli dan. Super! A ko će nam raditi frizuru, reći će nam Marijana odmah. Frizuru će nam raditi naša stilistica Sandra. Bog! Marijana, novo otvoreni studio sigurno ima i neke zgodne akcije. Dakle, imamo akcije od Happy Hour-a ujutro i Happy Hours popodne. Imamo, znači, akcije što se tiče šišanja, pramenova, fan frizura. Također imamo i akcije koje su vrlo interesantne za klijente, a to je mjesečna uplata. Znači, koja se uplati odjednom, a klijent raspolaže terminima tokom cijelog mjeseca. Znači, kako njemu odgovara. Ako imate kratku kosu, akcija je 200 kuna, a ako imate dugu kosu... 400 kuna, duga kosa. I treniraš se koliko god želiš tokom cijelog mjeseca. Idemo vidjeti kako izgleda frizura naša Mila. Evo ga, frizura je gotova. Mila, kako ti se sviđa? Dragi Boris, jako mi se sviđa frizura zato što kosa izgleda neobično njegovano i zdravo. Sandra, što smo radili? Koristili smo proizvode Macadamian Oil za njegu kose. I za tebe, drago, još jedno veliko iznenađenje. Da, kako? Vlasnica salona Marijana je pripremila za tebe. Što, Marijana? Evo ga, poklanjamo ti proizvode Macadamia da ih možeš koristiti u kućnoj upotrebi. Hvala i da ti kosa bude ovako divna i sjajna. Hvala. Također i svi naši klijenti mogu proizvode kupovati u našem salonu. A mi nakon frizure odlazimo na šminku.